Ja sam tu bio do samog kraja, znači izašao sam na današnji dan 20.11.1991. Kako je izgledao taj dan prije 19 godina? Taj dan prije 19 godina je izgledao strašno. Znači sve sivilo, sve razrušeno. Dva mjeseca nisam bio, znači izlazio iz bolničkog podruma van. Kad sam izašao, srce mi se steglo. Znači to, taj grad nije više bio za prepoznati. I evo, nakon okupacije Vukovara, gdje ste završio? Nakon okupacije Vukovara završio sam u Hrvatskoj u Zagrebu i nakon mirne reintegracije, odmah 97. sam se vratio i zaposlio u opće bolnici Vukovar gdje i danas radim. Koliko ste onda imali godina? Onda sam imao 14 godina. U ratu ste izgubili? U ratu sam izgubio oca koji je isto radio u bolnici kao vozač medicinska pomoć. Evo, ova kolona danas i vaše emocije svim žrtvama, počast, idete do Ovčare? Iz počasta svim žrtvama, imamo pješke Ovčare, djeca poginulih i pridružili su nam se tu ljudi iz drugih krajeva, iz cijele Hrvatske.